Završio sam fakultet u Splitu, ali mogu raditi bilo gdje u svijetu. Kad imate znanje, granice ne postoje. Živim s obitelji u gradu kojeg volim, radim posao kojeg volim i od njega dobro živim. Mi ostavljamo trag u prostoru i istovremeno brinemo o bogatom graditeljskom nasljeđu. Ako ste drugačiji, ako dolazite iz druge sredine, to ne znači da ne možete ostvariti svoje snove baš u Splitu. Volim ovaj posao jer mi omogućuje da radim u prijateljskom okruženju, u okruženju u kojem je tim iznad pojedinca. Zemljini umjetni sateliti jedno su od najvažnijih oruđa za nas geodete. S druge strane, nemojte se začuditi ako me nakon zvjezdarnice vidite i na brodu. Osim na kopnu, radimo i na moru, rijekama i jezerima. Diploma Fakulteta građevine, arhitekture i geodezije nudi široke mogućnosti zapošljavanja. Do sada sam promijenio 4 različita radna mjesta. Od projektanta, izvođača, pročelnika upravnog odjela u gradu Trogiru i na kraju u svojstvu investitora kao voditelj projekta kanalizacijske mreže Kaštela Trogir. Ovo zanimanje mi omogućava svaki dan iznova prepoznati potencijale prostora kojih me okružuju i kreirati nove odnose. Kao arhitekt radim svoj grad boljim i sretnim mjestom za svakog čovjeka. Ne slažem oplatu, ne slažem armaturu i ne betoniram, ali sve to naravno znam. Adrenalin pri rješavanju problema na licu mjesta. Gledati građevinu kako se rađa iz dana u dan. Neprocjenjivo.